Dobar vam dan, poštovani gledatelji u vijestima TV1. Bosna i Hercegovina bi danas, 16 mjeseci nakon izbora, trebala dobiti novo vijeće ministara BiH. Jučer su okončane provjere kandidata za ministre i zamjenike ministara, a danas je održana i sjednica Komisije za pripremu izbora vijeća ministara BiH. U ovim trenucima parlament bi trebao potvrditi imenovanje državne vlade s Vjekoslavom Bevandom na čelu. 50-godišnji Slavko Tambić iz Prijedora poginuo je sinoć kada je u njega udario automobil Passat kojim je upravljao Bahrudin Džamđić iz Sanskog mosta. Džamđić, koji je pripadnik SIPE, je nakon nesreće pobjegao s mjesta događaja da bi ga policija Sanskog mosta uhitila oko 22 sata i 30 minuta i predala pripadnicima policijske stanice za sigurnost prometa Prijedor. Agencija za istrage i zaštitu BiH osuđuje postupak policijskog službenika agencije te podržava aktivnosti nadležne policije i tužitelj koji rade na rasvjetljavanju okolnosti pod kojima se dogodila nesreća, nakon čega će i sama provesti mjere predviđene zakonom, priopćeno je iz SIPE. Uslijed vremenskih nepogoda bez struje, ali i vode, već četvrti dan su stanovnici općine Nevesinje. Do prekida u napajanju došlo je zbog kvara na dalekovodu od Mostara prema Nevesinju, a dio naselja u gradu Mostaru, koja su danima bila bez struje, sinoć su oko 23 sata uključena u elektrosustav. Iz mraka su izašli i stanovnici općine Neum. Iz elektroprivrede HZHB mole sve potrošače u Neumu da potrošnju svedu na minimum zbog opterećenja da ne bi došlo do ispadanja kompletnog dalekovoda te redukcije struje. Na pojedinim područjima stanje se stabilizira, dok su neka mjesta još uvijek odsječena. Na području općine Rogatica zbog snježnih nanosa još su neprohodni putevi do 10 sela i 24 zaseoka, a raspoloživa mehanizacija je na terenu i radi na njihovom pročišćavanju. Danas je nastavljeno i dostavljanje 21 paketa s hranom socijalno ugroženim licima. Snabdijevanje vodom i strujom za sada je uredno. U većini općina Zeničko-Dobojskog kantona stanje je zadovoljavajuće. Svi važniji putevi su prohodni, a uredna je isporuka električne energije i vode. Zdravstvene ustanove snabdivene su u dovoljnim količinama lijekova. Ovo je zaključeno na izvanrednoj sjednici kantonalnog štaba civilne zaštite. Ulažu se dodatni napori da se održi prohodnost regionalnih puteva u općinama Olovo i Vareš. Nastava u svim školama u ovom kantonu prekinuta je početkom ovog tjedna, a ukoliko ne dođe do većeg pogoršanja vremenskih prilika, učenici bi se u školske klupe trebali vratiti 16. veljače. Direktori i menadžmenti škola moraju u skladu sa općinskim odlukama o komunalnom redu postupiti, skinuti snijeg sa krovova i učiniti sve da bi sigurnost djece kada dođu u četvrtak ponovno na nastavu da ne bi bila eventualno ugrožena. Ja mogu da kažem da sam presrećan što je situacija ipak na našem kantonu puno povoljnija i bolja već u ostalim kantonima, što vi možete vidjeti iz informisanja. Nakon konzultacija s nadležnim komunalnim službama i svim relevantnim akterima u obrazovnom sistemu u kantonu Sarajevo, Ministarstvo za obrazovanje, nauku i mlade donijelo je odluku da i narednog tjedna obustavi nastavu u svim osnovnim i srednjim školama u Sarajevu. Vrtići će raditi po trenutno izvanrednom rasporedu. Obilne snježne padavine dugoročno će povoljno djelovati na hidrološku situaciju u Bosni i Hercegovini, kazao je direktor Federalnog hidrometeorološkog zavoda Enes Sarač. Sarač, koji je ekspert za upravljanje vodama, kazao je da će topljenjem snijega biti eliminirane negativne posljedice suše u utrobi zemlje, što će biti dugogodišnja blagodat. Topljenjem velikih količina snijega napunit će se šupljine u utrobi kraškog područja u istočnoj Hercegovini i sve hidroakumulacije u Bosni i Hercegovini, objasnio je Sarač. I za kraj o vremenu, danas je u našoj zemlji pretežno oblačno vrijeme, povremeno sa slabim snijegom. Intenzivnije padavine očekuju se u noći na subotu. Na krajnjem jugu moguća je i susnježica ili ledena kiša. Vjetar u Bosni slab, sjeverni i sjeveroistočni, a u Hercegovini umjerena do jaka bura. Dnevna temperatura od minus 15 do minus 8, na jugu zemlje od minus 3 do 3 stupnja. Toliko u ovom pregledu vijesti. Vidimo se ponovno za sat vremena. Hvala za pažnju i doviđenja.